demistificirati priču o uvođenju poreza na nekretnine. Hrvatska porez na nekretnine u jednom svom obliku ima. To se zove porez na kuće za odmor. To je porez koji se naplaćuje na građevinu ili dio građevine koji se koristi povremeno ili sezonski. Mi smo svjesni činjenice kako je potrebno preraspodijeliti strukturu poreznog opterećenja dominantnije prema oporezivanju imovine i kapitala, a manje prema oporezivanju rada i to činimo kontinuirano. Dakle, povećanjem autonomije jedinica lokalne samouprave i omogućavanjem tim istim jedinicama da propisuju stope poreza na dohodak niže od onih koje su trenutno tada bile zadane zakonom, odnosno predviđanje, od 1. siječnja ove godine, omogućili smo jedinicama lokalne samouprave da rasterete rad i preko 80% tih lokalnih jedinica to upravo učinilo. Međutim, istovremeno smo povećali gornju granicu za uvođenje poreza na kuće za odmor, ona je tada bila od 5 do 15 kuna po četvrnom metru, ona je sada do maksimalno 5 eura po četvrnom metru. I jako velik broj lokalnih jedinica je razumio o čemu se radi, shvatio je tu potrebu, shvatio je tu našu poruku, shvatio je naš na neki način i apel, ali i otvorenu mogućnost i radili su iskorak prema mijenjanju strukture tog poreznog opterećenja, naravno na našu inicijativu. Povećavali su opterećenje kuća za odmor, pa su čak, ja mislim da je riječ o preko 50 jedinica lokalne samouprave, utvrdile taj porez za kuće za odmor na gornju granicu, a to je od 5 eura po četvrnom metru. Taj porez treba doživjeti svoju daljnju transformaciju. Međutim, kao što vidite, ne radimo tako da lomimo stvari preko koljena, da građani budu pod stresom, nego želimo da svi razumiju o čemu se radi, kakvu je tranziciju potrebno postupno činiti i tome ćemo biti posvećeni i u nastavku. Taj porez na kuće za odmor ima jedan nespretan naziv, ja sam o tome već puno govorio, on mora prije svega promijeniti svoje ime, jer sada postoji na neki način možda i dilema kod pojedinaca ako se radi o porezu na kuće za odmor, da li to se odnosi i na stan u centru nekog grada, odnosi jer kada čitate zakon piše građevina ili dio građevine koji se koristi povremeno ili sezonski. Dakle, odnosi se na sve objekte, na sve građevine ili dijelove građevina de facto, osim onih u kojima netko živi ili koje je netko trajno iznajmio. Sve ostalo podliježe tome porezu. Mi ćemo eksplicirati daljnje te odredbe, radit ćemo i na promjeni naravno naziva i na daljnjoj transformaciji prema onom pravom porezu na nekretnine koji bi se u konačnici trebao utvrđivati i po tržišnoj vrijednosti, a ne na temelju kvadrature, odnosno površine. Međutim, za to je potrebno neko vrijeme. To neće sigurno biti niti ove godine, niti sljedeće godine, ta konačna faza, jel? Dakle, to će, ta transformacija poreznog sustava zahtjeva naravno i određene evidencije i podatke i sređene zemljišne knjige i ostale podatke i ništa se neće dogoditi preko noći i nemojte uopće, nema razloga da se bilo tko brine, vidjeli se da je ovo povećanje poreza na kuće za odmor. Ono je dvostruko praktički povećalo opterećenje imovine, nekretnina, nije bilo dva članka u novinama, nitko se nije stresirao oko toga i nema razloga da bilo ko bude pod stresom. Sve će biti u redu, sve ćete znati na vrijeme, polako ćemo to činiti, navikavati ljude i sve će biti dobro. Dobro, je li ovaj registar korak u tom smjeru, bez obzira kako se taj... Ovaj registar, rekao sam, ja sam to već pojasnio, imali smo jednu presicu detaljno, ja sam mislio da neće biti puno pitanja. Ovaj registar je zapravo objedinjava postojeće podatke iz drugih registara. Intencija i motiv donošenja ovoga registra, evo kamermani se ljute na mene, već smo komunicirali kako ne bi trebalo šire elaborirati odgovore, ali moram. Dakle, intencija i motivacija za donošenje ovog registra se pojavila prvenstveno u Ministarstvu financija u situaciji kada je trebalo donositi mjere, one socijalne pakete pomoći za pomoć građanima koji su trpili posljedice neizravno ruske agresije na Ukrajinu, odnosno povećanih cijena energenata i inflatornih pritisaka. Tada smo paketirali i one pomoći, ako se sjećate, za građane, gdje smo prvenstveno htjeli kroz dohodovne potpore pomoći onima koji su neugroženiji. Nažalost, nismo imali podatke o tome tko s kim živi u kućanstvu i nismo mogli odrediti niti dohodak po članu kućanstva na adekvatan način, niti smo mogli utvrditi primjerice potrošnju električne energije po članu kućanstva, što bi bilo primjerenije nego mjere koje smo uvodili, odnosno koja je dijelom i još uvijek na snazi, a to je da se zapravo po kućanstvu limitira potrošnja električne energije. Naravno, što imate više članova kućanstva, više trošite električne energije. Bilo bi pravednije, bolje, učinkovitije da smo propisali utvrđeni iznos po članu kućanstva. S obzirom da nismo imali te podatke, da registar nije postojao, Ministarstvo financija je preuzelo inicijativu i odlučilo strukturirati takav sveobuhvatan registar, ali kad već prikupljamo podatke
o OIB-u, o osnovnim podacima pojedinaca, o srodstvu, o dakle, osnovnim karakteristikama u smislu pojedinih kućanstava. Isto tako odlučili smo prikupiti onda komplet podataka i onih podataka dakle, koji se prikupljaju temeljem popisa stanovništva, kako ne bismo više bili u potrebi provoditi i čekati na kraju krajeva na podatke koji se pojave svakih 10 godina temeljem popisa stanovništva, nego da kontinuirano raspolažemo sa tim podacima. Dakle, da možemo bolje provoditi socijalnu politiku. Sada je primjerice, ako hoćete za ostvarenje pojedinog prava, dovoljno da složite set papira, pošaljete tamo dokaz da ste prijavljeni na nekoj adresi i možete na neki način, ako nemate primanja ili ako su ta primanja mala, smanjiti dohodak po kućanstvu za određenu obitelj, svoju, ne znam, govorimo ako govorimo o starijim osobama, za svoju djecu, za svoga sina, svoju kćer, njegovu obitelj, prijavite se na toj adresi i oni primaju recimo dječji doplatak. Isto tako je moguće da se te okolnosti promijene. Trenutno, s obzirom na informatizaciju, stanje sustava i registara koji su razjedinjeni i koji međusobno ne komuniciraju, postoji jedan vremenski odmak u utvrđivanju stvarnih podataka. Sada ćemo to sve znati u realnom vremenu. To je osnovna intencija. Dakle, ukidanje popisa stanovništva, omogućavanje zapravo građanima da ostvaruju određena prava za koja možda nisu ni znali da bi ih trebali ostvarivati. Dakle, mi ne moramo imati sustav, ako govorimo o socijalnim potporama i paketima pomoći danas sutra, takav da građani moraju donositi nekakve dokaze, nego ćemo moći odmah sami utvrditi ko ima dohodak po članu kućanstva manji od nekakvog cenzusa i moći ćemo isplaćivati određene mjere bez da to osoba traži sama.